Lijep pozdrav svima. Današnja tema nam je Sway, koji je dio sustava Microsoft Office. Pa kako bismo pristupili Swayu, potrebno je prvo otići na web preglednik. To može biti nekakav po vašoj želji. I prijaviti se u Office 365 za škole s učelja. Nama će se otvoriti ovo pozdravno, znači naslovnica Office 365. I ovdje je potrebno otići na alat koji se zove Sway. Ukoliko ga ne vidite i nije vam prikazan ovdje na vašoj naslovnici, onda je potrebno otići ovdje na gumb Sve aplikacije, gdje će se izlistati sve aplikacije koje su nam dostupne i nakon toga otići ovdje na Sway. Njegova karakteristična boja je zelena, ima oblik kao fotografije, znači nekakve planine i znak S. Kliknemo na Sway i otvara nam se Sway. Ovdje ćemo otići na novi prazni Sway za naš primjer. Nakon toga nam se otvara ovaj editor, odnosno uređivač, gdje možemo dodavati svoje Swayeve. Što je to uopće Sway? To je recimo nešto na pola puta između web stranice i prezentacije. S obzirom smo mi sa prezentacijom dosta upoznati, ovo nam zapravo funkcionira na vrlo, vrlo sličan način i možemo zamisliti dodavanje novih sveva, kao nekakvih novih slajdova, na potpuno jednak način kao što to radimo u prezentaciji. Ok, ovdje nam se odmah nalazi jedan naslovni svej i vidimo ovdje naslov Give your sway a title, što znači dodijelite nekakav naziv znači svome sveju, znači nekakav naziv koji će biti tema vašeg sveja. Ovdje je tema potpuno slobodna, znači možete izabrati nešto što je vašem srcu drago ili što bi željeli podijeliti s drugima. Ovdje nemamo baš nešto previše mogućnosti. Jedna od osnovnih stvari nam je ovdje dodavanje nekakvih slika. Slike mogu biti statične, ali mogu biti i gifovi, znači nekakva iluzija pokreta. Za ovaj primjer ovdje ja ću koristiti i jedno i drugo. Evo, za početak ću ovdje kliknuti na background, znači pozadina, i sa desne strane mi se zatim otvara ovdje pregled i pretraga. Što se mogu umetnuti ovdje? Mogu, znači, ovdje pretraživati po nekakvim kategorijama ili mogu ovdje sam upisati nekakvu riječ za pretragu, pa ću vam ovdje odmah demonstrirati kako se može umetnuti GIF. Znači, potrebno je upisati GIF, odabrati nekakvu animaciju koja će to prikazivati, evo recimo nešto poput ovoga, i otići na gumb Add, znači dodaj. Nakon toga nama se ovdje Sway vidimo obogatio sa slikom. Ovdje nam je nedostaje nekakav naslov, pa ću ja sad samo za primjer upisati naslov, a vi ćete ovdje stavljati znači, nekakvu svoju temu. U svakom trenutku možemo pokrenuti ovaj Sway i vidjeti kako će on izgledati kad ga podijelimo s nekim drugim na ovaj gumb gore Play. Znači u gornjoj traci crne boje imamo gumb Play i nakon što kliknemo na taj gumb, nama se ovdje pokreće naš Sway. Vidimo ovdje se sad ispisao naslov mog Swaya i pokreće se ova slika. S obzirom da je ovo jedini sad Sway koji je kod mene aktivan, ja ovdje baš nemam nešto previše mogućnosti, pa se vraćam ovdje nazad na gumb Edit. Nastavljam uređivati svoj Sway. Ukoliko nisam zadovoljan sa svojom slikom i želim je promijeniti, to možemo napraviti tako da kliknemo na ovaj mali gumb Details. Nakon toga nam se otvara za uređivanje naš Sway i možemo ovu sliku ili ukloniti ovdje na gumb Delete ili je promijeniti. Ok, ja ću sad ovdje ukloniti i dodat ću nekakvu sliku koja se nalazi na mojem računalu. Dakle, ja sam za pripremu ovog Swaya, ovdje ću upisati recimo naslov Old Games, nekakve stare igre, a ovdje ću sad otići na dodavanje slike i to ću napraviti tako da umetnem sliku koja se nalazi na mom računalu. Znači ovdje možemo koristiti tražilicu. Tražilica ovdje nije Google, nego je tražilica Bing. Međutim, daću vam solidan izbor slika u svojoj pretrazi. Ukoliko nismo zadovoljni sa tom pretragom, uvijek možemo otići na nekakvu, otvoriti dakle, novu karticu, pretražiti slike i nekakvu sliku spremiti na naše računalo
i zatim je onda umetnuti. Ja sam to već ovdje odradio, pa možemo vidjeti da se na mojoj radnoj površini ovdje nalaze već nekakve slike koje ću ja sad ovdje umetnuti. Dakle, radimo na sljedeći princip. Odemo ovdje na padajući izbornik, klik, i umjesto da pretražujemo nekakve ove servise, ovdje odemo na My Device. My Device je oznaka na engleskom za moj uređaj, dakle nekakve dokumente i slike koje se nalaze na mojem uređaju, mojem računalu, koje sam ja već prethodno pohranio, mogu sad slobodno umetnuti. Otvara mi se ovdje prozor i mogu jednostavno krenuti sa dodavanjem jedne po jedne slike. Evo kako će to izgledati, znači slika se odmah ovdje učitava. I trenutno se sad ovdje nalazim na drugom sveju. Ok, da ne bi mi ovaj prvi ostao ovdje prazan, ja ću i ovdje dodati nekakvu sliku, znači na potpuno jednak način. Sasvim to brzo ide kad se jednom pripreme ovdje nekakve slike. Znači vrlo su dohvatljive, vrlo se brzo mogu dohvatiti i umetnuti. Znači ovdje na naslovnici baš nemamo potrebe previše pisati, ostaje mi samo naslov. Na drugom sveju ovdje ću ipak opisati o čemu se radi, pa ću ovdje staviti da je to igra koja se zove Oblivion. Ok, idemo ovdje na sljedeću. Sljedeći sve dodajem tako da kliknem jednostavno na mali znak plus i zatim biram ovdje nešto od ponuđenog. Ja ću ovdje odabrati sliku, znači to će biti sve i koji će u sebi sadržavati sliku i opet radim istu stvar, znači biram sljedeću sliku koju sam već prethodno pripremio. Ovdje ću pisati naziv ovog igračeg naslova. I idem na posljednju, znači opet radimo isto, i ovdje umećem posljednju sliku. Ok, dakle princip je ovdje sasvim jednostavan. Ono što je potrebno napraviti je pripremiti unaprijed nekakve fotografije, odnosno slike, koje možemo umetati i uz svaku sliku je potrebno napraviti nekakav opis. Ja sam ovdje sad za vaš primjer prilično kratak opis stavljao, dakle samo naziv nekakvog naslova, a vi to ipak malo još i proširite. Idemo sad ovdje pokrenuti na play, vidjeti kako nam sad izgleda Sway i na scrollanje možemo vidjeti što se događa sa našim Swayom. Ok, ovdje možemo dakle na svaku sliku kliknuti i vidjeti što će se dogoditi sa svakom slikom. Dakle, ona će se bez problema učitati. Ovdje se nazad vraćamo na prethodnu sliku ili možemo to listati znači sa ovim ovdje predviđenim gubimo lijevo desno. Dakle, možemo reći da nam je ovdje sve nekakvo koketiranje između prezentacije i web stranice. Dakle, kao nekakvi slajdovi koji su nam interaktivni i postavljeni su da oni budu online. Što još možemo ovdje raditi? Vraćam se ovdje na edit. Ovdje osim storyline, znači naših sveva koje smo postavili, imate i karticu design. Ako se prebacimo na nju, ovdje možemo sa desne strane sad izabrati nekakve stilove koji su nam dostupni i odmah ću vam reći da svaki stil ovdje radi nekakve drugačije interakcije sa slikama, pa se možete pozabaviti sa dostupnim stilovima, njih ima jako puno, i provjeriti što oni rade, kako rade i koji je stil možda najzgodniji za vašu svej. Kad ste gotovi sa svime, zadovoljni ste svojim izgledom, nama ne ostaje ništa drugo nego ovdje još pristupiti šeranju. Dakle, kako podijeliti ovaj svej sa svim ostalima. Otići ćemo ovdje na gumb share, znači podijeli. I dobit ćemo ovdje mogućnosti razno razne. Prva nam je ovdje da odredimo tko će moći pristupiti našem sveju, pa ćemo mi ovdje staviti ovu treću kvačicu, dakle svatko tko dobije link može pristupiti ovom vašem sveju. Dakle, to je pod broj 1. Pod broj 2 ovdje ćemo staviti da ljudi koji posjete naš svej mogu samo pregledati, dakle nećemo im dozvoliti da mogu i uređivati naš svej, nego da samo mogu pogledati. Kad smo gotovi sa ovime, potrebno je otići na gumb copy link,
znači koji se nalazi ovdje sa strane, kliknemo i izbacit će nam se poruka da je taj link kopiran. Jednom kad je link kopiran, vi ćete taj link moći zalijepiti bilo gdje. Evo, ja sam sad otvorio ovdje blok za pisanje, napravim desni klik i odem na naredbu zalijepim. Ovaj isti link, isti princip ćete napraviti u svojem obrascu koji ću vam ja poslati, kako bih ja također mogao pogledati vaš link. Evo, to je to, budite kreativni sa svejom. Izradite nekakvu svoju samostalnu temu koju želite podijeliti sa razredom. Prije toga, naravno, prikupite materijale, a to se odnosi na tekst. Razmislite što će biti na svakoj vašoj sličici, na svakom sveju, i nekakav kvalitetan sadržaj prikažite. Koliko treba biti svejeva, nemojte pretjerivati, mislim da je jedno desetak sasvim, sasvim dovoljno. Evo, to bi bilo to i lijep pozdrav svima.